Zbog čega plačeš? Kako ne bih? Plačem nad našom sudbinom. Pa što nam se dogodilo? Ja ne vidim ništa i nikoga. Već danima nitko ne dolazi i mi živimo u miru. Da, dobro si to zaključila, sestro. Već danima, mjesecima, čak i godinama nitko ne dolazi. Ne gleda nas, ne uzima nas u ruke, ne lista naše stranice. Meni takav mir ne treba. Pa što nam nedostaje ovdje na polici? Lijepo živimo, ukrašavamo sobu, tu i tamo s nas obrišu prašinu. Ma daj, sestro, pa što je tebi? Zar smo mi knjige stvorene da skupljamo prašinu? Zar smo mi tiskane zato da ukrašavamo prostor? Kako možeš tako pričati kao da je i tebi svejedno čita li nas netko ili ne? Pa nije mi svejedno, ali nisam razmišljala o tome da bi nas netko trebao čitati. Ali mi smo knjige, a knjige su zato da se čitaju, da se iz njih uči, da se saznaju nova znanja, da se razvija mašta, s knjigom se može svašta. Pa znam ja to, ali što mi možemo? Što možemo ako nas nitko ne želi čitati? O tome baš sada i razmišljam. Što mi možemo? Ako govorimo, ne čuju nas. Ako slučajno padnemo na pod, samo nas podignu i stave natrag na policu. Ako nam čak i vjetar pomogne listati stranice, pa šuštimo, ni to ne pomaže. Zato sam ja tužna, jako tužna, jer nas, knjige, više nitko ne čita. I naša je sudbina jadna, baš tužna. I što ćemo sada, Seko? Što nam je činiti da nas ljudi počnu čitati? Ne znam. Stalno o tome razmišljam, a odgovora nema. Ništa mi pametno ne pada na pamet. A da opet pozovemo vjetar? On može zapuhati pa naše stranice listati, pa ćemo tako šuškajući ljudsku pažnju privući. Ma, to smo već mnogo puta probale pomoću vjetra i padale smo s police i gurkale se i naginjale, ali ništa nam nije pomoglo. Nitko da bi nas uzeo u ruke i pročitao, nitko. A možda bismo mogle vikati, dozivati, pjevati? Ma, sumnjam da će nam to pomoći. Ta ljudi ne razumiju i ne čuju naš govor. Oni nas samo mogu čuti kada nas čitaju. Joj, da, kada nas čitaju, cijeli svijet mašte im se tada otvara. I osjećaji se pojavljuju, radost, sreća, tuga i napetost se stvara ako je priča zanimljiva i puna žara. Upravo tako, Seko, točno tako. I zato stvarno ne razumijem zbog čega si ljudi radost čitanja uskraćuju. Zbog čega se radije na druge načine opuštaju, umjesto da se svojoj mašti i našim zanimljivim slovima prepuštaju. Možda ne znaju da smo mi tako zanimljive, možda ne znaju da su naše priče važne i vrijedne, ili možda ne znaju čitati pa nas zato ne gledaju. Ma ne znam koji su za nebrigu o nama razlozi, ali znam da onaj koji knjige ne čita mnogo gubi, jer i osjećaj koji se rađaju, i misli koje se stvaraju, i znanje kojega knjige nude, sve to kroz čitanje tako zanimljivo bude. Joj. O, da, sada se sjećam jednoga dječaka. On je svaki dan čitao, svaki dan. I tako je, pored svih lijepih osjećaja, mašte, znanja, razmišljanja
i naviku da se usredotoči stekao. Uz svakodnevno čitanje postao je strpljiviji, pažljiviji, a da ne kažem puno pametniji. Pa da, sjetila sam se. Čega? Možda nam ipak mogu pomoći djeca. Djeca? A kako? Znam kako. Pa reci mi onda. Ti, sestro, dobro znaš da djeca mogu čuti i razumjeti ponekad više nego odrasli, zar ne? O, da, ja to jako dobro znam. Pa vidiš, djeci ćemo otpjevati, djeci ćemo reći što ih vodi k pravoj sreći, ha? Ali prvo reci meni da ja znam. Joj, Seko, pa mi ih vodimo, mi knjige, jer tko čita, zna. Tko čita, razvija mu se mašta. Tko čita, osjeća. Tko čita, razmišlja. A tko razmišlja i misli pravo, živi dobro, živi zdravo. Joj, kako si to dobro rekla, knjigo. Živi dobro, živi zdravo. Da, tko razmišlja i misli pravo, živi dobro, živi zdravo. Hajdemo zapjevati i djecu k sebi pozvati. Misliš li da će nas djeca čuti? I da će početi čitati knjige? Vjerujem u to, vjerujem, knjigo, vjerujem, moja Seko, vjerujem. Joj, dobro, nemoj po meni sliniti, zaprljaćeš mi listove. Radije zapjevajmo. Knjiga bolja je od svega, u njoj raznih čuda ima, priča daje doživljaje svima. Na mjesta razna maštom dođeš, opasnosti mnoge prođeš. Kako bolji čovjek biti učiš kroz priču i ti. Sebe gradiš, čuješ, vidiš, junak priče ostaješ. Znanje skupljaš, mir dobivaš, bolji čovjek postaješ. Čitaj, znanje skupljaj, osjećaje razvijaj. Knjiga najveće je blago, ako čitaš nama drago. Knjiga bolja je od svega, u njoj raznih čuda ima. Priča daje doživljaje svima. Na mjesta razna maštom dođeš, opasnosti mnoge prođeš. Kako bolji čovjek biti učiš kroz priču i ti. Čitajte knjige. Ja ću već danas otići u najbližu knjižnicu i posuditi neku zanimljivu knjigu. Možda naiđem baš na jednu od ove dvije iz današnje priče. I baš me zanima kakve su priče u njima napisane. Sigurno neke jako zanimljive. Ako i vi, djeco, maštu želite razvijati, zanimljivo živjeti i kroz dobre priče učiti, krenite, knjige u ruke i čitajte. Isplatit će vam se, vjerujte.